Evo, poštovani gledatelji, da ne bi mislili da sport nedjeljom miruje, idemo mi isto put Brazila. Kad idu svi, idemo i mi uživati na svjetsku smotru. Breko u avionu. I da, na trenutak smo pomislili da će mali sinja pogoditi pravu destinaciju. Ali uvijek postoji ali. Umjesto u Brazil, ode on u nepoznatom pravcu. Tako ti je to kad ideš sa svojim prijateljem. Umjesto u Brazil, ja završio Kina. Pokaži tamo gdje sam završio, pokaži. Peking. I dobro, kad je već tamo, iskoristit ćemo ga za drugi prilog. Jel možda je Breko htio kupiti stan u Kini, pronaći bogatu kineskinju ili usvojiti malu pandu? Navodno da ih obožava, mislim pandice. I kad je već tamo, organizirali smo mu odličan smještaj u manjem kineskom gradiću od 7 milijuna stanovnika po imenu Chengdu. Ako govorimo o Kini, naravno uvijek mislimo na Peking, ali Chengdu i onaj njegov centar koji je 4 milijuna, a ovo je okolo 14 milijuna, ovo je realnost, ovo je okolica Chengdua. Klasična Kina, ali ono pravom smislu riječi. Oduševljen gradom i kumicama na placu, brzo se isprijateljio, te krenuo istraživati. A tada doznaš svašta. Da i ovdje postoji nogometni turnir za mlade do 19 godina, te da imamo hrvatskog predstavnika, našu mladu reprezentaciju, predvođenu Nenom Gračanom. Mislim da smo tu i obavili određene razgovore sa ljudima iz saveza, sa ljudima iz reprezentacije i sigurno da bi njima vrlo interesantno bilo da neko od nas se pojavi, da otvaramo i škole, akademije ovdje. Velika je čast da su nas Kinezi pozvali na ovaj probrani turnir na kojem su nastupili domaćini Brazil te Novi Zeland. A sa reprezentacijom bez nekolicine igrača Kalilovića, Pašalića, jedva je Capana, izgubili smo glatko od Brazila, a domaćine pobjedili s 1-0. Mislim da je bitno da smo tu dobili jasniju sliku o nekim igračima koje nismo mogli upoznati kroz ovaj natjecateljski dio sezone, neki igrači koji igraju u inozemstvu. HNS ovdje uživa veliki ugled u zemlji koja strašno puno ulaže u nogomet, koja nema razvijen sustav, ali uvozi stručnjake i nogometaše. Imaju izbornika Francuza, a nas su iskoristili da im održimo predavanje na temu rada s mladim, sustava koje koristimo, na što obraćamo pažnju i kako se trenira, te koje su vizije u savezu kao i u našim najjačim klubovima. Uglavnom za naše pun pogodak otvorila su se vrata trenerima i igračima, jer brzo su Kinezi spoznali Hrvatsku, a nije bilo boljeg prezentera od Romea Jozaka. Doći prezentirati našu malu državu koja ima veliki nogometni prizvuk i naravno i privilegija i čast. Drago mi je da je povratna informacija bila uspješna. Ajde, nije nam to prvi puta, idemo po svijetu, hodamo, prezentiramo, hvalimo se sa našim na kraju krajeva uspjesima, dijelimo ovoga i naše iskustva. Međutim, mislim da je dobro doći ovako na drugi dio planete i prezentirati Hrvatsku, ostvariti neke uspjehe, ostvariti kontakte i tražiti neka nova na kraju krajeva okolnosti za naše druge trenere. Sportsko-poslovni put ocijenili smo s odličnim u svim segmentima. Utakmica otvaranja svjetskog prvenstva s Brazilom ne može biti bolji i ljepši izlog. A na nama je sada samo kako ćemo to sve iskoristiti. Ma ovdje je show, ovdje kad se pojavimo, ove naše kockice naslikavaju se s nama svakom svakom koraku. Mislim da je, i sami su nam oni rekli, malo nas ima, Hrvatska je popularna u Kini, jako puno naših kockica, jako smo dobro došli, malo nas ima Hrvata ovdje kao trenera. Mislim da nakon ove naše prezentacije koja je bila sve skupa dobra i nogometno i ovako marketinški da je bila jako dobra, da će nas biti sve više i više. Došlo vrijeme polako za rastanak ove naše kineske Chengdu priče. Ostavit ćemo naše pande da se lijepo odmaraju u klimatiziranim uvjetima jer je prevruće, a boga mi se topimo. S nama je naš prijatelj Zlatko, tajnik u 21 i ovih mlađih selekcija reprezentacije. Je li vrijeme da idemo? Ja mislim da je krajnje vrijeme. Jedan opći dojam o pandama. Prekrasne životinjice, međutim doživljaj s njima nismo imali neposredni, već preko stakla pa smo malo hendikepirani. Rekao bi naš čovjek, imao mi naše medvjede u Lici, jel tako? Imamo i našu medvjedicu u moru. Naravno. Vidimo se nekom drugom prilikom s našom mladom reprezentacijom. Zdravi i veseli bili.